dragi ljudi, lijep vam pozdrav iz Hercegovine. Evo nas, danas idemo za Stolac. Trenutno smo na magistralnom putu M17, Mostar Čapljina. Evo ovdje sad skrećemo lijevo za Stolac. Idemo danas na jedno putovanje, 14. mart 2021. godine. Malo da vidimo kako to Hercegovina danas izgleda. Dole znači pravo nekih, koliko ima, 700-800 metara su bunski kanali. Ovdje inače protiče rijeka Buna. Tamo malo dalje je rijeka Bunica. Tako da danas idemo da malo snimimo put prema Stolcu. Napravit ćemo jedan krug. Idemo znači ovim putem preko Hodova, a vratit ćemo se preko Domanovića. Tako da ćete vidjeti jako lijepe predjele Hercegovine danas. Ovo je ovdje rijeka Buna. Dole se ulijeva u Neretvu. To je taj dio gdje su bunski kanali, jako lijepo mjesto za posjetiti. Znači neki 700-800 metara dole magistralnim putem prema Čapljini. Sa desne strane su vam bunski kanali, imate video na ovom kanalu gdje su vam snimljeni bunski kanali. Evo ovo mjesto sad ovdje gdje prolazimo zove se Buna ili Podbina. Evo ovdje skretanje desno za Domanoviće. Mi sad nećemo tu skrenuti, mi ćemo se ovim putem vratiti. Tako da idemo danas u jednu maturu. Konkretno krenuli smo u Stolac, u restoran Mlinica. Nismo nikad prije tu bili, pa smo odlučili da vidimo kakav je restoran. Inače, restoran Mlinica se nalazi na rijeci Bregavi, tako da ćemo vam i to snimiti da vidite. Kada budete dolazili, možda neko ko prvi put dolazi u Hercegovinu, kada budete dolazili u Stolac, obavezno posjetite restoran Mlinicu na Bregavi. Imate prelijep stari ilirski grad Daorson. To ćemo vam isto pokazati gdje se skreće za koji je put za Daorson. Nekropola Stećaka Radimlja isto, možda najpoznatiji mjesto u Stolcu. Ovdje se skrećemo lijevo.
prema Vinovoj lozi, Šipku i Smokvama. Put od Mostara do Stoca je negdje oko 30 minuta.
kako je oblačno vrijeme, oblaci su jako lijepi. Bez obzira kako je vrijeme u Hercegovini, kad se vozite, ovdje je uvijek bilo sunčano ili oblačno. Hercegovina je stvarno posebna. Radinje 7 km. Kada smo blizu Stolca. Međugorja 25 km do Hutovog Blata. Znači desno vam je skretanje za Čapljinu, lijevo za Stolac i za Neum. Znači na kanalu imate i snimak puta od Stolca prema Hutovom Blatu. Taj smo ovaj dio snimili. Stolca nekih 4 km, do Trebinja 84 km.
Stolac protiče, prelijepa rijeka Bregava. To ćemo vam isto malo snimiti. Daorson. Mislim da je tamo na tabli pisalo 13 km. Evo ovdje. Jeste ovdje, znači skretanje lijevo za Daorson, 4,3 km. Znači tu vam se lijevo skreće, malo je uspon, ali stvarno vrijedi otići. Dogore se popet, prelijep pogled na Stolac se pruža od ozgo, tako da 4 km do ilirskog grada Daorsona, onda imate skretanje. Desno je bilo skretanje za centar grada. Mi idemo ovim putem do restorana Mlinica. Tamo pola sata će trajati video. Desna je rijeka Bregava. Jel se Begovi zove ovaj dio ili samo jedan dio? To su stare gore. Znači ovaj ovdje dio Stoca. Perioda su sve objekti. Evo nas stiže. Tu do Mlinice, Bregave. Tu ćemo se parkirati i nastavljamo dalje. Evo nas, nastavljamo dalje. Idemo u ovaj predivni restoran Mlinica ovdje, što vidite. Ovo vam je dole Bregava, jedna od najljepših rijeka u Bosni i Hercegovini. Predivne slapove ovdje ima. Dole kad sjednemo bolje ću vam snimiti. Ok, nastavljamo dalje. Idemo u restoran, malo da snimimo. Vidimo kako izgleda restoran Mlinica. Mi smo prvi put ovdje. Ovo smo ciljano došli iz razloga što je jako jedan autentičan restoran.
Onako starinsko je sve. Ulaz ovaj je predivan. Ovo su ostaci starih mlinova. Ovo je baš divno, vidite. Prekrasno. Pustkam. Prekrasno.